dogodilo, pa vam je dojavio i imate li informacije što je uzrok? Pa evo, čuli smo jutros, nažalost, da je klub naš izgorio. Još uvijek ne znamo koliko je šteta unutra. Navodno se to dogodilo negdje oko 3 sata ujutro. Mene su obavijestili moji suradnici već zorom, tako da sam ja došao i čisam ovdje da vidimo o čemu se radi. Policija, kao što vidite, radi još uvijek očevid, zapravo su sad krenuli, očevid će trajati cijeli dan. I za sad u ovom trenutku to su i neke informacije koje svi ovdje imamo. Na što sumnjate zapravo? Jel imate nekakvih ovoga uopće? Teško je reći, nemamo nikakve sumnje. Za sada očevid je u tijeku, tako da za sad u ovom trenutku uopće bi bilo neozbiljno izlaziti sa bilo kakvim izjavama što je uzrok samog požara. Da li su zalazili, da li je to nešto drugo, doista nam je to teško reći. Pričekat ćemo zapravo policiju dok ona napravi svoj očevid, pa ćemo onda znati malo više informacija. Klub je trebao biti otvoren kroz... Klub je trebao biti otvoren kroz desetak dana. Nažalost, ona je situacija baš koja se desila u samom finalu priprema oko otvorenja kluba, tako da nam je ovo jako jedan velik udarac baš po pitanju toga što smo mi trebali otvoriti za jedno desetak dana. Jeste li imali kakve prijetnje? Da, ili da vam je neko, ne znam, nekakve bilo kakve poruke koje ne, su bile? Ne, nismo nikakve prijetnje dobivali, nismo s nikim u nijakom sukobu, niti bilo kakvi zavadi, tako da nam je ovo baš baš da se dogodilo baš prije otvorenja samog. Zaista teško mi je prejudicirati ili bilo kakve izjave davati u smjeru bilo čega, jer jednostavno ne znamo ni mi o čemu se radi, čekat ćemo nalaze policije. Gloria, come on.